Pozdrav svima. Anish Giri je pobjedio na turniru FIDE Grand Swiss. To je dosta veliki preokret bio. Gukeš Domarađu koji je prvih jedno 5-6 kola također sjajno igrao. Dogodilo mu se nekoliko slabih partija i na kraju je završio, mislim da nije ni top 10 mjesta bio. Ali uglavnom nakon 10. kola poredak je bio sljedeći. Hans Niemann je imao 7, znamo ga, imao je često mnogih tu problema sa optuživanjem za varanje. Anish Giri je imao 7, Matthias Bluebaum, njemački velemajstor, malo manje poznati, koji je zapravo zanimljivo je također dosta dugo držao prednost. I imali smo Alireza Firouzju, ta 4 igrača sam znači izdvojio. Pa eto, pogledajmo kako se Anish Giri plasirao na turnir kandidata 2026. Znači 2 mjesta s ovog turnira zapravo su nosila plasman na turnir kandidata i na kraju Anish Giri i Matthias Bluebaum prvi i drugi su završili, dok je zanimljivo Alireza Firouzja po dodatnim kriterijima na kraju završio treći umjesto drugog mjesta, to jest dijelio drugo mjesto. Pa eto, pogledajmo jednu partiju. Partija je krenula, Anish Giri je odigrao potez C4, englesko otvaranje i sada slijedi skakač F6. Ima tu mnogo svakakvih varijanti i sada slijedi skakač C3 i E5. To su jedni zanimljivi potezi i sada skakač F3. Već izgleda čudno, evo, za sve one koji nisu nešto previše upoznati s engleskim otvaranjem. Tu ima jedna fora, to je da se odigra E4, ali na to bijeli igra skakač G5 i onda napada sa oba skakača, napada znači polje E4 i recimo crni igra, kompjuter savjetuje C6 i sada se jednostavno jede i bijeli ima pješaka više, te će kasnije ima puno lakšu poziciju. Ali vratimo se mi na partiju, zato Hans igra skakač C6, sada E3, lovac B4, podvezivanje i dama C2. Vidimo da bijeli ima jedna od problema engleskog otvaranja, to što bijeli ima neka polja dosta slaba. Tako da, eto, ovo će biti zanimljiva partija. I Hans uzima na lovcem na C3 i naravno dama uzima i sada slijedi dama S7. Zašto? Jednostavno, kada bi bijeli odigrao D4, evo možemo pokazati na potez D4, ako bi crni pojeo, bijeli ne smije više pojesti pješakom zbog podvezivanja, zašto je taj znači pješak podvez. Sada slijedi A3 i D5. I sada bijeli ipak igra taj potez D4 i nakon E4 slijedi skakač D4, skakač D4, dama D4. To je isto mogao odigrati bijeli, ali ipak se odlučio malo kasnije to odigrati. Pa evo, sada ima zanimljivu poziciju, pokušat će, pretpostavljam, lovca fijanketirati putem recimo B4, lovac B2, te će onda imati sjajan napad ako crni ode u malu rohadu. Slijedi C5, napad na damu, dama H4, lovac E6 i sada bijeli je primoran uzeti na D5 i nakon što skakač jede, crni nudi razmjenu dame, ali bijeli to ne želi. Lovac B5 šah, lovac D7 i sada dama uzima na S7, skakač uzima na S7 i lovac se vraća, što izgleda malo iznenađujuće. Zašto? Pa, iako potez lovac D7 izgleda najbolje na početku, ali to vodi zapravo do remija, jer na kralj D7 bijeli ne može brzo uvesti te bitne topove u igru, onda skakač na lovca, što čak možda u nekim situacijama i crni ima prednost, dok u ovoj poziciji bijeli ima lovački par, što je jako bitno u završnici posebno i otvorenim pozicijama. Lovac E2, top C6, F3, F6, kralj F2, sjajan potez, iako rohada je prirodnija. Pješaci dobro kontroliraju bitna polja za obranu i također kralj je bliže centru nego što bi bio u rohadi, također top je otvoren, kao što je, to je slično sa rohadom. Sada slijedi kralj F7, top D1, napad na lovca, lovac se miče na E6 naravno, zato i bijeli nije odigrao lovac C4, jer bi crni odigrao lovac E6 i recimo bijeli se vrati i onda je zapravo bijeli izgubio jedan potez. Slijedi H4, P6, E4 i skakač C6. Ajmo sada stati i pogledati ovu poziciju. Crni ima mnoga uporišta, ne baš mnoga, ali ima ih nekoliko, od koje je jedno D4, zato
bijeli može pokušati lovac C3 i pokušati lovcem, crnopoljem lovcem, braniti to polje, jer ako crni dođe zapravo već će pozicije iz neke srednje prednosti bijelog doći u remi poziciju. Ili možda čak i mala prednost crnog. Slijedi skakača 5 i greška. Zašto? Pa prvo, ajmo analizirati ovu situaciju. Neka mala greška, Niemann ju je napravio. Sada treba top AC1. Ipak, to je već malo kompliciranije za objasniti, ali ukratko, topovi treba ići na jednostavno otvorene linije. Ima tu puno dobrih poteza. F4 je jedan potez ili G4. To su 3 najbolja poteza. I top AC1 nije nešto previše logičan ili prirodan, ali F4 i G4 jedan od njih svakako je. Ali sada se bijeli zezno, igra top D6, greška zašto, sada slijedi top HD8. Crni se lako može zabarakadirati, jednom kada postavi obranu vidimo da kontrolira mnoga polja i jednom jednostavno kad postavi obranu nije ga se moguće riješiti, to jest ne može se ga skoro uopće zapravo izvući, otvoriti poziciju i slično, dok zapravo zatvorena pozicija da ide u prilog crnome. Slijedi G4, skakač B7, top D2 i sada opet skakač A5. Sada bijeli tu ima neki opet top C2. Cilj je zapravo cijelo vrijeme treba pokušati tu sagraditi dobru bateriju, to je plan bijelog i onda odigrati B4. Dok je plan crnoga držati ovakvu poziciju, jer ipak bijeli tu ima inicijativu, jako je teško crnome išta promijeniti, jer ne želi razmjenjivati topove, jer bijeli naravno ima lovački par. Slijedi top D6, skakač B7. Hoće li biti ponavljanje poteza? Neće. Slijedi top DD1, skakač A5 i sada top AC1. Bijeli je u prednosti 0,7 otprilike. I sada kralj E7, velika greška. Zašto? Pa evo sada ćemo vidjeti. Vidimo da iako struktura pješaka crnoga je dosta dobra protiv bijelog crnopoljca, vidimo da su mnoga bijela polja u ovom trenutku slaba. I sada je caka u tome što sada bijeli može odigrati lovac A6. I sada zanimljivo je to što nakon, to se top makne, imamo dvije varijante. Imamo varijantu da se top makne na C7, što je malo loše jer sada naravno slijedi G5. I problem je što crni ne smije jesti jer pada top. Dok drugi potez je odigrati top CD8, što je najbolji potez i Hans je to sjajno našao. Slijedi top D8 i top D8. I sada naravno B4. I bijeli je dobio ono što je htio, otvara C liniju gospodarinjom i C8 poljem i trenutno cijelom C linijom. To jest uskoro crni kralj je daleko, još treba mu jedan potez, od sada crni može novi napad iskoristiti i također nemojmo zaboraviti bijeli napada skakača, kao što također ima lovački par, skakač se miče na B3 napada topa, top C3 i sada top D6. Sada je već prednost 1,5, ali dalje treba tu jednostavno odvezati ovu poziciju kako bi se reklo. I tu BC5, prirodan potez, sada slijedi BC5 greška. A zašto je to greška? Pa evo mislim da je ovo jedan sjajan taktički primjer. Ovako znači, nakon što bi skakač pojao što je uvelike najbolji potez za nekih 0,5. Sada je stvar u tome nakon razmjene crni je bolji, jer naravno pada lovac, ali zato naravno bijeli neće razmijeniti nego igra nekih lovac B5. Tu je pozicija 1-1, ali tu se drži, već ima crni veće šanse, dok i zanimljivo je da je Hans ovo se grubo zezna, to je potez BC5 greška. I sada pazite sad ovo, primjećujemo da su kralji top na istoj dijagonali, primjećujemo da ovaj skakač brani polje C5. I sada gledamo šahove, nemamo šahova i gledamo uzimanja. Imamo potez lovac C5 a nakon što skakač jede, mi jedemo s topom i onda top jede našeg lovca. Ne isplati nam se. Ako topom jedemo, pa skakač, ako topom jedemo, pada lovac recimo. Zato gledamo još jedno uzimanje koje nam je ostalo, to je top B3. I pazite sad ovo. Prije je skakač branio polje C5, no sada ga više ne brani, što ide u korist bijelom. Tu bijeli ima više opcija, ali ako on odluči recimo
ovo se dogodilo u partiji, ako on odluči recimo pojesti lovca na b3, slijedi jednostavan lovac c5, kralj se pomakne na recimo d7 i sada slijedi to b8 i jednostavno crni se lako zagradi, a bijeli se lako zagradi, a crnome treba mnogo vremena, posebno da ove pješake dovede u red na bijela polja gdje će lako braniti sa svojim lovcem. I također bijeli ima pješaka više, znači i inicijativu, to je sve što mu je potrebno za pobjedu. Dok drugi potez je koji se igra u partiji, lovac b3, pazite sad slijedi lovac c5 i sada kralj se miče recimo na d7 i sada lovac d6 i nakon što kralj pojede vidimo jednu bitnu stvar, a to je da bijeli ima pješaka više kada prebrojimo pješake i još bitniju stvar, ovo je jedno sjajno znanje završnice, a to je da su lovci kakvi, istobojni. Što je jako bitno jer pogledajmo drugu varijantu kada bi bijeli recimo odigrao lovac b5. Isto može razmišljati, crni se može pokriti s lovcem da blokira šah ili može kralje pomaknuti, u oba slučaju ja ću pojesti topa. I sada top c6 i dogodi se ovo. I sada već bijeli gubi prednost na nekih ispod 1. Zašto pa, ili oko 1 ajmo reći, zašto pa zato što sada imaju raznobojne lovce i to će se još dugo igrati, ali čak to ima neke šanse da postane remi. Jedini je problem što sad bijeli ima neki lovaca 7. Ali to je jedno teoretsko znanje završnica. I sada odmah slijedi g5, pokušaj razmjene i sada nakon nekoliko poteza crni pokušava uzeti pješaka na a3, a zanimljivo je to što bijeli je jako dobro postavio lovca i pješaka, te trenutno kralj ne može nigdje proći. Jedino može ići okolo na b6 i onda a5, a4 i tako dalje, no to može uzeti jako puno vremena. Do tada bijeli ide na drugu stranu, kralj f4 i sada crni ipak ide kralj f4 i sada nakon razmjene pješaka vidimo oba igrača ima 3 pješačka otoka, ali je bitna razlika što bijeli ima pješaka više. Slijedi a4 i sada h6, a5, lovac d7. I zašto bijeli gura pješaka? Pa razlog je jednostavan, zato što kralj ako krene prema pješaku, bijeli će krenuti prema drugim crnim pješacima. Slijedi lovac c2, kralj c5 i sada e5 i ako crni pojede na e5, onda slijedi kralj e5 i jednostavno bijeli će gurnuti ovog pješaka na a6 i samo krenuti gurati f pješaka, dok crni ne žrtvuje lovca za pješaka i onda ima jako laganu poziciju za pobijediti. Slijedi zato kralj d5, kralj f6, crni pokušava zaustaviti bijelog pješaka, ali bijeli sjajno igra potez f7, crni ide na f7 i sada kralj e5, lijepo se tu kralju bacio, još jedan motiv odvlačenja i u ovoj poziciji Hans Mock Niemann je predao. Zašto? Zato što ima pješaka manje, protivnik ima slobodnjaka i posebno kada su istobojni lovci dosta lagano zapravo pobijediti partiju. Evo ništa, vidjeli smo jednu zanimljivu partiju, kako Anish Giri zapravo, iako je cijelo vrijeme bio na drugom mjestu i u blizini prvog, na kraju u zadnjem kolu kako se turnir može okrenuti i zato je on bio prvi. Pozdrav!